Cijela jedna momčad, čak 11 igrača, više ne stanuje na stadionu Hrvatski vitezovi u Dugopolju. Odlične igre treće momčadi lige te kvalitetan rad Miroslava Bojka i njegovih suradnika nisu prošli nezamijećeno, jer su gotovo svi igrači s popisa odlazaka završili u višem rangu i jačim klubovima u Hrvatskoj i inozemstvu. Primjerice, kapetan Stanko Jurić potpisao je za Hajduk, Josip Tomašević i Ivan Krstulović Opara otišli su u Cibaliju, Marko Tešija u Slovensku Goricu, a Vlatko Stojanovski u makedonsku Renovu. Naravno, pronašli su u Dugopolju odgovarajuće zamjene, ali trebati će vremena da se potpuno nova momčad uigra. To je potvrda da smo dobro radili prošli jesenski dio u klubu, ali isto tako da je za nas jako težavajuća okolnost. U ovom trenutku imamo potpuno novu ekipu. Uvjeti za rad su kao i svim klubovima, da smo na umjetnoj travi cijelu zimu, sad ova utakmica koju u ovom trenutku igramo pokazuje koliko nije lako doći na pravu travu, ali isto tako najbitnije je koliko nije lako stvoriti novu ekipu. Mislim da ćemo imati još dosta posla dok ne sklopimo ekipu koja će u prvom redu biti konkurentna, a nakon toga nadam se da ćemo uspjeti sklopiti i ekipu koja će biti sposobna svoje bodove. S trenerom Dugopolja razgovarali smo nakon prijateljske utakmice protiv Solina, u kojoj je zbog ozljede iz igre izašao jedan od novih igrača, iskusni stoper Kaja Rogulj. Kada prizdravi, trebao bi biti pojačanje za Dugopolje, baš kao i trojac koji je stigao na posudbu iz Hajduka, Robert Jandrek, Ivan Prtain i Mario Vojković. Nova lica u slačionici Dugopolja još su nekadašnji junior Hajduka Ante Kušeta, te Frane Maglica iz druge momčadi Dinama. A vidjet ćemo što mogu ponuditi stranci, Brazilci Ailton i Eduardo, te Argentinac Leo. U ovom trenutku je najbitnije da izgledamo kao ekipa i da budemo u svakoj utakmici konkurentni. Nakon toga da probamo iz toj konkurentnosti doći do kontinuiteta kvalitetnih igara i koje treba donijeti osvajanje bodova. Da li ćemo uspjeti to i sa potpuno ovom drugom ekipom ostati u vrhu, to će samo prvenstvo pokazati. S obzirom na velike promjene, Dugopoljci su sami sebi nepoznanica, dok se konkurenti za vrh ljestvice pojačavaju. Ja mislim da ove ekipe koje su trenutno u vrhu, da će se do kraja sezone boriti za vrh tablice, da su se Varaždin i Gorica koji su iskazali ne samo deklarativne ambicije, nego i ovo sve što rade i u ljetnom prelaznom roku i u ovome gdje su dodatno osnažali jedne i druge ekipe, da će oni biti glavni konkurenti za prvu i drugu poziciju i ulazak u prvu ligu. Nema dvojbe, pred nama je uzbudljivo drugoligaško proljeće. Po Bojku nema momčadi koje mogu unaprijed upisati bodove. Druga liga je i kvalitetna, ali još više izjednačena i tu ni jednoj utakmici se ne može računati na neke sigurne bodove ili na nekog posebnog favorita, da jedna ekipa favorit proti druge. Svaka utakmica će biti ne samo naša, nego cijele lige potpuno otvorena i u ovom trenutku uopće teško je prognozirati koje će momčadi uspjeti do kraja sezone se držati u borbi za vrh.